Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas nam je divan dan jer danas nam je rođendan, danas je peta godišnjica kanala Umjetnost življenja i šta da vam kažem, hvala vam od srca jer ne bi bilo mene da nije bilo vas i hvala vam za sve povjerenje koje ste mi dali, koje mi i dalje dajete i hvala vam što me pratite. Evo, svi koji ste na ovom putovanju vjerojatno se sjećate, znači onog prvog videa nije svaki kreten narcis i ja se jasno sjećam tog sad već dalekog dana u prosincu kako sam razmišljala, a Bože moj, ja ću nešto snimiti, možda će neko nešto gledati, možda će me ljudi pratiti, a ako sve to ne uspije, nema veze, uvijek mogu sve pobrisati. I evo, zahvaljujući vama, vašem povjerenju, vašem poticaju, tu smo 5 godina, 15.000 pretplatnika, 5 miliona pregleda, nebrojeno mnogo komentara, nebrojeno mnogo ljudi koje sam upoznala do sada na ovom predivnom putovanju, na kom, evo, mogu reći daleko smo dogurali, jel? Daleko smo dogurali i zapravo idemo i dalje. Sve je ovo proces. Ovo je proces iscjeljenja. Ovo je proces iscjeljenja u kom, jel, postajemo cjeloviti. Što znači, povezujemo sve dijelove sebe koje smo negdje možda izgubili, negdje možda zanemarili. Tako da vjerujte procesu. Vjerujte procesu. Ako želite podijeliti svoj proces, ako želite se uputiti na putovanje u jednoj lijepoj grupi na sigurnom mjestu, život bez narcisa samo moj, znači nova generacija, počinjemo 26.1. A obzirom da je danas veliki dan, imamo i poseban popust, tako da javite mi se. Evo, što bi vam rekla, sretan nama rođendan, nema meni do vas i da nije vas ne bi bilo ni mene, tako da hvala vam od srca i neka su vam lijepi ovi dani, nek vam je lijepo ovo blagdansko vrijeme i neka vam je u srcu uvijek mir i neka vas uvijek ljubav vodi. Puno vas volim i vidimo se. Ćao!